Matematika je predmet iz prvog semestra. To je obavezan predmet od osam kredita za smjerove računarska multimedija, elektronsko poslovanje i informacioni sistemi. Zašto uopšte učiti matematiku? To pitanje većina vas postavlja sebi, imajući u vidu matematiku koju ste učili 12 godina u osnovnoj i srednjoj školi. Matematika s kojom ćete se sresti ovde ne liči mnogo na ono na što ste navikli. Mi smo pošli od toga da su danas na tržištu rada veoma važne kvantitativne veštine, kao i veštine za rješavanje problema, takozvane problem-solving veštine, i u odnosu na to smo koncipirali nastavu matematike. Zbog toga je osnovni cilj nastave matematike na ITS-u razvoj veština i strategija za rješavanje problema, odnosno osposobljavanje studenta za modelovanje realnih problema matematičkim modelima. Pored toga, Cilj je i razvoj kritičkog i logičkog mišljenja, kao i komunikacionih veština u smislu diskusije i argumentovanja svojih stavova. Nastava iz matematike se sastoji od dva časa predavanja i četiri časa vežbi nedeljno. Predavanja su više motivacionog karaktera i služe da uvedu studente u bitne matematičke koncepte. Meni kao vašem predavaču na tom predmetu će u tome pomoći kratki motivacioni filmovi, pre svega TED filmovi kojima će obilovati predavanja. Predavanja su interaktivna pa je poželjno vaše uključivanje u diskusiju za vreme predavanja. Na časovima vežbi je zamišljeno da vi radite. U manjim grupama ćete rješavati razne probleme iz realnog života, kao i detektivske i logičke zagonetke. Asistenti i demonstratori će biti tu uz vas da vas podrže, ali od vas se očekuje angažovanje svih misaonih resursa. Naravno, svaki trud će biti nagrađen dodatnim poenima, što je za vas formalno važno, ali i razvojem vaših veština, što je suštinski važno. Na vežbama ćete obilato koristiti informacijono-komunikacijone tehnologije. Tačnije, aplikacije koje će vam omogućiti da brže i kvalitetnije rešavate probleme. Ispit se može polagati preko kolokvijuma ili u celini, na ispitu, kao i na vežbama, možete koristiti informacijono-komunikacijone tehnologije i neće biti potrebno da znate mnoštvo formula i procedura, ali će se tražiti vaš puni mentalni angažman. I za kraj želim da vam poručim da se ne plašite matematike. Obećavam da ćete uživati i na predavanjima, i na vežbama, pa čak i na ispitu.